Peta knjiga Mojsijeva, koja se zove Zakoni ponovljeni. Glava prva. Ovo su riječi koje govori Mojsije svemu Izraelu s onu stranu Jordana u pustinji, u polju prema Crvenome moru između Farana i Tofela i Labana i Hazerota i Dizaba, 11 dana hoda od Horeba preko gore Seira do Kades Barne. A bješe 40. godine prvi dan 11. mjeseca, kad Mojsije kaza sinovima Izraelovim sve što mu bješe zapovjedio Gospod da im kaže. Pošto ubi Sehona cara Amorejskoga koji življaše u Hezebonu i Oga cara Bazanskoga koji življaše u Astarotu i u Edraju, s onu stranu Jordana u zemlji Moapskoj poče Mojsije kazivati ovaj zakon govoreći. Gospod Bog naš reče nam na Horebu govoreći, dosta ste bili na ovoj gori. Obrnite se i podignite se i idite ka gori Amorejskoj i u svu okolinu njezinu, u ravnice i u brda i u doline, i na jug i na bregove morske, u zemlju Hanansku i na Liban i do rijeke velike, rijeke Eufrata. Eto, dao sam vam zemlju, uđite u nju i uzmite zemlju za koju se zakleo Gospod ocima vašim, Abramu, Izaku i Jakovu, da će im je dati i sjemenu njihovu nakon njih. I rekoh vam onda govoreći, ne mogu vas nositi sam. Gospod Bog vaš umnožio vas je i eto vas danas ima kao zvijezda nebeskih. Gospod Bog otaca vaših da vas umnoži još 1000 puta više i da vas blagoslovi kao što vam je kazao. Kako bih ja sam nosio muke vaše, bremena vaša i raspre vaše? Dajte iz plemena svojih ljude mudre i vješte i poznate da vam ih postavim za starješine. Tada mi odgovoriste i rekoste, dobro je da se učini što si kazao. Tada uzevši starješine od plemena vaših, ljude mudre i poznate, postavih vam ih za starješine, za tisućnike i stotinare, i pedesetare i desetare, i upravitelje po plemenima vašim. I zapovjedih onda sudijama vašim govoreći, saslušavajte raspre među braćom svojom i sudite pravo između čovjeka i brata njegova i između došljaka koji je s njim. Ne gledajte ko je ko na sudu, saslušajte i maloga i velikoga, ne bojte se nikoga, jer je sud Božji, a stvar koja bi vam bila teška, iznesite predame da je čujem. I zapovjedih vam onda sve što ćete činiti. Potom, otišavši od Horeba, prijeđo smo svu onu pustinju veliku i strašnu koju vidjeste, idući ka gori Amorejskoj, kao što nam zapovjedi Gospod Bog naš, i dođo smo do Kades Barne. Tada vam rekoh, dođo ste do gore Amorejske koju nam daje Gospod Bog naš. Gle, dao ti je Gospod Bog tvoj tu zemlju, idi i uzmi je kao što ti je rekao Gospod Bog otaca tvojih. Ne boj se i ne plaši se. A vi svi dođo ste k meni i rekoste, da pošaljemo ljude pred sobom da nam uhode zemlju i da nam jave za put kojim ćemo ići i za gradove u koje ćemo doći. I to mi bi povolji i uzeh između vas 12 ljudi i svakoga plemena po jednoga. I oni se podigoše i izašavši na goru dođoše do potoka Eshola i uhodiše zemlju. I nabraše roda one zemlje i donesoše nam i javiše nam govoreći, dobra je zemlja koju nam daje Gospod Bog naš. A ne htjeste ići, nego se suprotstaviste zapovjedi Gospoda Boga svojega i vikaste u šatorima svojim govoreći, mrzi na nas Gospod, zato nas izvede iz zemlje Egipatske da nas da u ruke Amorejcima i da nas potre. Kuda da idemo? Braća naša uplašiše srce naše govoreći, narod je veći i viši od nas, gradovi su veliki i ograđeni do neba, pa i sinove Enakove vidjesmo ondje. A ja vam rekoh, ne plašite se i ne bojte se. Gospod Bog vaš koji ide pred vama, on će se biti za vas onako kako vam je učinio u Egiptu na vaše oči i u pustinji gdje si vidio kako te je nosio Gospod Bog tvoj, kao što čovjek nosi sina svojega cijelim putem kojim ste išli dokle dođoste do ovoga mjesta. Ali zato opet ne vjerovaste Gospodu Bogu svojemu, koji iđaše pred vama putem tražeći vam mjesto gdje biste stali, iđaše noću u ognju da vam svijetli putem kojim biste išli, a danju u oblaku. I ču Gospod glas riječi vaših i razgnjevi se i zakle se govoreći,
Ni jedan od ovoga roda zloga neće vidjeti ove dobre zemlje za koju se zakleh da ću je dati vašim ocima. Osim Kaleba, sina Jefonijina, on će je vidjeti i njemu ću dati zemlju po kojoj je išao i sinovima njegovim, jer se sa svim držao Gospoda. Pa i na mene se razgnjevi Gospod s vas i reče, ni ti nećeš ući onamo. Jozua, sin Nunov koji ti služi, on će ući onamo, njega utvrdi, jer će on razdijeliti sinovima Izraelovim u nasljedstvo. A djeca vaša za koju rekoste da će postati roblje, sinovi vaši koji danas ne znaju ni šta je dobro ni šta je zlo, oni će ući onamo i njima ću je dati i oni će je naslijediti. Vi pak vratite se i idite u pustinju k Crvenome moru. A vi odgovoriste i rekoste mi, sagriješi smo Gospodu, ići ćemo i bit ćemo se sa svim kako nam je zapovjedio Gospod Bog naš. I uzevši svaki svoje oružje, htjeste izaći na goru, a Gospod mi reče, kaži im, ne idite i ne bijte se, jer nijesam među vama da ne izginete pred neprijateljima svojim. I ja vam rekoh, ali ne poslušaste, nego se oprijeste zapovijesti Gospodnjoj i navaliste na goru. Tada iziđoše pred vas Amoreji koji sjeđahu u onoj planini i pognaše vas kao što čine pčele i pobiše vas na Seiru pa do Horme. I vrativši se, plakaste pred Gospodom, ali Gospod ne posluša glasa vašega, niti okrete uha svojega k vama. I ostadoste u Kadesu dugo vremena dokle ondje stajaste.